Uvijek je posebno emotivno u prostorijama Hrvatskog košarkaškog saveza kada je na rasporedu izvlačenje završnih parova Kupa Kreše Ćosića. Supruga Ljerka, Krešo mlađi i ostalo standardno, rekli bismo, društvo, uz prisjećanje i evociranje uspomena na jednog od najvećih košarkaša, legendarnog Krešu Ćosića, iščekivalo i završni čin koji će svoj epilog imati u Vukovaru 18. i 19. sljedećeg mjeseca. Sin Kreše Ćosića izvukao je polufinalne parove u kojima će CDVita branitelj naslova na Kvarner. A u drugom polufinalu dogodit će se hrvatski košarkaški El Clasico, Zadar Cibona. Evo malo impresija. Mislim da nakon svega ovoga apsolutno mogu reći da smo dali. U polufinalu imate nešto lakši džep, koga možda očekujete u finalu? Pa teško, vrlo teško je ovoga to ocijeniti. Jedna je utakmica, to su kup takmičenja, a inače sam loš prognozer, tako da bolje da ništa ne govorim, tako bit će što bude. Kažem, dobili smo stvarno u ovom trenutku najjaču i najuspješniju momčad u ovom trenutku, kažem, već Cibona ipak legenda. Zadovoljni smo da se ne igra opet u Zadru, pa sam siguran da ovoga će biti lakše. Pa ne znam iskreno što očekivati. Vjerujem da neće biti striktno domaćinska ni za jedan od ova četiri kluba, tako da će biti nekakav, ajmo reći, neutralni teren gdje po meni svako ima šansu. Možda je CDVita tu u polufinalu izraziti favorit, ne možda nego sigurno s obzirom i na roster i na natjecanja koje igraju i kako igraju. Pa Cibona Zadar je, to je, mi bi voljeli da se ta utakmica igra u Zadru pa bi to pokazalo se u punom boljem sjaju vjerojatno. Mi smo u ovom momentu ispred Cibone što se tiče igračke. Mi bi željeli da svi klubovi mogu pojačati se. Na kraju kažemo i to da će konačno i ovo do sada najviše imenom brendirano natjecanje dobiti svoj vizualni identitet. Predstavljen je logo košarkaškog kupa Krešimir Ćosić. Konačno i da, bravo. Portal sportnedjeljom.hr